Josip Perković izručen je Njemačkoj. Odvela ga je policija iz kuće u elitnom dijelu Zagreba i redovnom linijom odletio je za Minhen. Ustavni sud Hrvatske tokom prijepodneva objavio je svoju odluku vezanu za ovaj slučaj. Odbio je ustavnu tužbu njegovog advokata zbog povrede ljudskih prava. Tako više nije bilo nikakvih prepreka za izručenje Josipa Perkovića Njemačkoj. Martina Kiseljak je pratila izručenje u Zagrebu. Martina, kako je sve proteklo? Nije bilo nikakvih incidenata tijekom izručenja, ali je zapravo sve bilo veoma neizvjesno gotovo do samoga kraja. Naime, još jučer bilo je jasno da je izručenje veoma blizu, jer je i ministar unutarnjih poslova Ostojić potvrdio jučer da su u Zagreb stigli njemački policajci kako bi se sa hrvatskim kolegama dogovorili o svim detaljima vezanim uz ovo izručenje. Čekala se još samo odluka Ustavnog suda koja je doista mogla u posljednji trenutak spriječiti to izručenje. A i jučer su na Ustavnom sudu potvrdili kako cijeli dan traju konzultacije ustavnih sudaca vezano uz ovaj slučaj. I nakon što je jutros oko 10 sati Josip Perković odveden iz svog doma, nakon što je policija došla po njega, ubrzo nakon toga, nešto iza 11 sati, Ustavni sud je objavio svoju odluku, odnosno odbio je ustavnu tužbu koju je podnijela obrana Josipa Perkovića. Tada doista više nije bilo nikakvih prepreka za izručenje i Josip Perković je na zagrebačkom aerodromu predan u ruke njemačke policije, što je zapravo jedna standardna procedura u svim ovakvim i sličnim slučajevima. U ravnateljstvu policije dali su kratku izjavu o tome kako je postupak proveden. Policijski službenici Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske danas u Zračnoj luci Zagreb službenicima njemačke policije predali hrvatskog državljanina rođenog 1945. godine za kojeg su pravosudna tijela Savezne Republike Njemačke izdala Europski uhidbeni nalog. Predaja je obavljena temeljem naloga o predaji koju je 17. siječnja ove godine izdao Županijski sud u Zagrebu. Martina, kako je odbrana Josipa Perkovića komentarisala ovakav rasplet događaja? Odvjetnik Josipa Perkovića Anto Nobilo zapravo je računao da će Ustavni sud kasnije naknadno odlučivati o samoj ustavnoj tužbi, a da će sada donijeti jednu privremenu mjeru, odnosno privremenu odgodu izručenja do donošenja odluke Ustavnog suda. No Ustavni sud postupio je drugačije, oni su odmah odlučivali o samoj ustavnoj tužbi i odbili su je. Tako da obrana Josipa Perkovića zapravo više nije imala nikakvih pravnih mogućnosti vezano za izručenje. Odvjetnik Nobilo prije nekih pola sata održao je kratku konferenciju za novinare i naglasio je da ovime pravna bitka nije gotova, da se ona nastavlja, ali sada u Njemačkoj. Slučaj Josipa Perkovića u toj zemlji preuzeo je, kako je izvijestio Nobilo, odvjetnik Zoltman, a Nobilo će mu se u Njemačkoj pridružiti idućeg tjedna. Također je na toj konferenciji rekao kako vjeruje da će u Njemačkoj Josip Perković imati pravednije suđenje, jer istaknuo je cijeli ovaj slučaj u Njemačkoj je pod velikim interesom javnosti. Evo dijela njegove izjave. Gospodin Perković je kršenje zakona izručen u Njemačkoj, poučen tim iskustvom. Zaključio sam u konačnici da su nam minimalne šanse za pošteno suđenje u Hrvatskoj. Zaključio sam da ćemo imati neutralni sud i bolje suđenje u Njemačkoj nego što bi u ovom slučaju moglo se desiti u Hrvatskoj. Podsjetimo se kronologije događaja koji su doveli do ovog izručenja. Pred ulazak u Europsku uniju u Hrvatskoj se izglasavaju izmjene zakona o pravosudnoj saradnji sa državama članicama Europske unije prema kojima Europski nalog za hapšenje ne vrijedi za zločine počinjene prije 2002. godine. I na dan ulaska u Uniju Europski nalog za hapšenje stiže službenom Zagrebu iz Njemačke i time zahtjev za izručenje Perkovića. Zbog zakonskih izmjena po njemu se ne postupa. Europska komisija pokreće proceduru za uvođenje sankcija Hrvatskoj. Nakon pritisaka mijenja se zakon i ukida vremensko ograničenje za Europski nalog za hapšenje. Zakon stupa na snagu sa prvim danom ove godine i slijedi hapšenje Perkovića. Županijski sud, a potom i Vrhovni, donose odluku da Perkovića treba izručiti Njemačkoj. Njegov advokat podnosi tužbu Ustavnom sudu zbog kršenja njegovih ljudskih prava i traži odgađanje izručenja do odluke.
Ustavni sud se i danas oglasio, što se tiče hrvatske strane, slučaj je pravno završen.